i da to ne bi ljudi koristili i zloupotrebljavali kad je u pitanju razvoj Dinama. Znači, nisam više izvršni predsjednik Dinama. Što sam od danas? Od danas sam savjetnik kluba. Onoliko koliko će mi ljudi u klubu trebati, koliko će mi koristiti, ja im stojim na dispoziciji i na raspolaganju da kad god osjete potrebu da me za nešto trebaju, ja ću im biti pri ruci. To je najznačajnija stvar o kojoj sam vas htio obavijestiti, da to čujete od mene, jer ipak sam toliko godina bio na toj funkciji i toliko toga je u tom periodu napravljeno. I mislim da je red da vas ja to čujete iz mojih usta, da to ne bude šturo priopćenje, nego da vam ja kažem. U svijetu ovih posljednjih događanja oko kluba i oko mene, želio bih ipak podsjetiti na jedan period da bi se razumjela čitava situacija u kojem trenutku sam ja došao ponovo u klub. Vi morate znati da 2000. godine je Dinamo bio samo nogometni klub po imenu. 2000. godine je tadašnja vlada u kojoj je bio pokojni predsjednik Račan i ministar financija gospodin Crkvenac ušla u nogomet na isti način kao što je to ušla vlada i 2011. godine. Tada su ušli u Dinamo, Hajduk, Rijeku, Osijek i sjećate se da su proglasili, ne znam, u više stotina miliona kuna koja je napravljena za šteta za Republiku Hrvatsku. I da je isti model koji je 2000. godine napravljen, da je napravljen i 2011. I znamo da su mnogi ljudi tada bili inkriminirani, da su ljudi bili prigušeni, da su klubovi jedva to preživjeli, a da bi se na kraju, nakon 11 godina sudovanja, svi ti ljudi bili pravomoćno oslobođeni. Vi znate, gospodin Mirko Novosel, Damir Vrbanović, Tomislav Dorvatinčić, gospodin Ordulj i neki drugi koji su tada bili kao pojedinci na optuženičkim klupama. Znači, kao što danas čeka vjerojatno mene i neke moje suradnike i prijatelje u budućnosti. Prema tome, vrlo identičan scenarij, samo je tada bilo na 4 kluba i radilo se o više stotina miliona kuna, a na kraju je bilo to da nitko nije bilo kriv i da je sve bilo po zakonu. Zašto to još posebno kažem? Tada je bio egzodus igrača, sjećam se, vi ste svi novinari i taj pretraživač ne da se interpretira nešto lažno ili nešto neistinito, pa ćete izvaditi iz arhive, vidit ćete da je iz Dinama, iz one sjajne generacije koja je bila u Ligi prvaka 97. 8. i 9. u klubu, da je otišlo 42 igrača. Tada u Dinamu nije bilo doslovno ni jednog profesionalnog igrača 2000. godine, kada sam ja i još neki ljudi zamolili predsjednika Barišića, koji je tada bio jedan od najuglednijih ljudi u Hrvatskoj, što je i danas, jer je bio predsjednik uprave Siemensa i to mislim da je više od 25 godina bio predsjednik uprave Siemensa, stavio ugled svoj osobni i ugled svoje kompanije koju je predstavljao Siemens da spasi Dinamo. I tada je spasila s Dinama isključivo bio gospodin Barišić svojim ugledom i utjecajem i količinom novca koja je u to vrijeme Siemens i drugi partneri njegovi i prijatelji pomagali Dinamo. Ja sam imao velike zasluge uz neke još ljude za njegov dolazak 2000. godine, jer smo rekli, gospodine Barišić, klub ne postoji, klub neće imati nikakvu budućnost, dajte vi spašavajte. I on je rekao, ako je tako teška situacija, ako će to ljudi prihvatiti, ja ću doći. I sjećate se, 2000. godine na famoznoj skupštini je bila cijela plejada velikih giganata rukovoditelja, od predsjednika Canjuge, Mirka Novosela, Čire Boraževića, Vinka Grubišića, Jadranke Kosor i
bila je cijela nogometna momčad na jednoj skupštini. To nikad nije bila predvođeni Prosinečkom i Jurićem i tako dalje, jer su tražili svoja prava, jer klub nije mogao, klub nije funkcionirao, klub je našao se u velikim financijskim problemima. Klub je imao 2000. godine preko 100 sudskih postupaka. Klub je imao dugova prema svim gradskim poduzećima u visini negdje 55 miliona maraka je tadašnji predsjednik Barišić i uprava kluba su u vrlo kratkom vremenu isplatili, jer je on htio biti častan i on je rekao da se do zadnje lipe mora vratiti svaka posuđena kuna od gradskih poduzeća. Znamo da je tada se pokušavalo u Dinamo posuđivati novac i tako dalje, i predsjednik Barišić je inzistirao da se to sve vrati i to se uspjelo vratiti. Onda su nastupile teškoće negdje sljedeće 2001. 2002. jer smo prolazili tu katarzu obnavljanja kluba uopće, momčadski, organizacijski, financijski, predsjednik je bio blizu pred mirovinom i nismo isplaćivali po nekoliko mjeseci plaću. Znači, radna zajednica nije dobivala plaću, igrači nisu dobivali rate, nisu dobivali prenadležnosti i postojali su dvije opasnosti, da se klub ugasi i drugo, da klub ostaje bez jednog igrača jer su stjecali uvjete da budu slobodni bez ikakvih obeštećenja jer klub ne ispunjava svoje uvjete. I onda sam ja došao 2002. godine u 10. mjesecu kao spasioc i onda sam ja počeo upumpavati u klub svoj vlastiti novac. Znači, prvo sam ja posuđivao novac kao fizička osoba i u to vrijeme bili su ti isti ljudi u klubu, bio je tada i direktor Zajec, trener je bio Čiro Blažević i onda je tad klub prodisao. Onda su neki ljudi otišli iz kluba na čelu sa Zajecom i ja sam dalje nastavio sa Barišićem zajedno sa svojim utjecajem uz banke, naročito uz Hypo banku, Dinamo omogućavati da se obnovi, da prodiše i da ide naprijed. I rješavali smo situaciju po situaciju. Znači, vratili smo 55 miliona maraka konkretnog duga. Riješili smo odnose sa igračima, obnovili smo momčad i jako smo brzo odmah sljedeću godinu, već po mom dolasku bili prvi, bilo je to blic kad smo kupili Olića, Balabana, bio Butina tu, bili su veliki igrači u klubu. Ali to nije bilo pravo ozdravljenje, jer su naše muke trajale i dalje. I dolazi 2004. godina, stečaj. Svi znaju što znači riječ stečaj. Dinamo je 2004. godine prestao poslovati kao dioničko društvo, a počeo je raditi kao udruga građana, jer je dioničko društvo otišlo u stečaj. Naravno da nisu time nestali svi problemi, nego su ostali još dugovanja prema igračima iz bivšeg perioda, čak i od prije 2000. godine, i bili su i neke legende, pa smo se nagađali, pa smo se dogovarali. Uglavnom, danas imamo situaciju dijametralnu suprotnu, zato sam krenuo od toga perioda 2000. godine, 2004. godine sa tim etapama, da bi mogli razumjeti da su isti ljudi započeli taj proces, predsjednik Mirko Barišić i Zdravko Mamić, koji je danas je prestao biti izvršni predsjednik kluba i još uvijek je gospodin Mirko Barišić predsjednik kluba. Jednostavno da vidite tu priču, znači, uzeli smo klub od kojeg su svi digli ruke osim dragoga Boga. Jer ne mogu kao vjernik reći da je dragi Bog digao ruke od Dinama. Ali svi ljudi živući, čitav grad Zagreb, svi su digli ruke. Da nije bilo Mirka Barišića, a onda tek moje malenkosti, klub Dinamo ne bi postojao, jer nije imao uvjete, to su mogli samo napraviti Kopertin.